odgovornost KPMG-a i kako vratiti, postoji li mogućnost osiguranja ili nešto, kako vratiti novac? Naše, tako kažem, istraživanje ide u više pravaca i dozvolite da o tome ne govorim. Može li značiti novo vještačenje i novi novac iz proračuna, da će biti potrebno? Pa gledajte, svako vještačenje se plaća iz proračuna. Jer se rad državnog odvjetništva financira iz proračuna. Ova specifična situacija. Ovo je bila specifična situacija gdje je ekstremno trebalo puno novaca, pa se zapravo tadašnji glavni državni odvjetnik odlučio da zahtjeva, da zatraži od vlade dodatna sredstva, jer sredstva osigurana proračunom za redovni rad i potrebe kaznenih odjela su bila nedostatna. Spomenuli ste izvide u više predmeta, možete u više pravaca. U više pravaca, od kad datiraju, je li to 2017. ili nešto novije, je li to kaznene prijave su stigle, je li to gospodin Todorić? Ne govorim. Naravno da još traju izvidi. Na koncu konca smo svi zaboravili da imamo i 15 potvrđenih optužnica koje se vode pred sudom. Nažalost, nemamo još niti jedne odluke. Ali i to će biti, a ovo kad sam govorila da idemo više, naravno i ovdje se radi na tome, ali ono kad sam govorila, govorim zapravo analizirajući cijelu situaciju u kojoj smo se našli nakon. A od toga se može ukratiti, hoće li svi će na zahtjev za zaštitu zakona? Je li to istina da primimo sudu? Županijsko državno odvjetništvo je dostavilo inicijativu za podizanje zahtjeva za zaštitu zakonitosti. Provešće se sve redne procedure i donijet će se odluka. Ono zbog čega kolege, ja sad neću ulaziti u detalje, ali možda bi o tome mogao i županijski državni odvjetnik reći, ali ja ću biti kratka, zapravo smatraju da se radi o promjeni stava i odstupanja od dosadašnje prakse i da bi se to moglo odraziti ne samo na predmet Agrokor, nego da isto tako i na vještačenja u drugim predmetima koja su u tijeku ili buduća vještačenja. Što bi se to mogli opredno promijeniti? Zapravo i kupovanje opredno. Što je sad optužno, čeka se zakazivanje optužnog vijeća županijskog suda, jer je predmet sa visokog kaznenog suda vraćen županijskom. Može li ova odluka oko vještačenja po vama utjecati na arbitražu? To mi je, nisam sigurna, ali gledajte, sve ono što se govori, sve ono što se piše, to je jedna stvar koja se zaboravlja ili možda nije dovoljno poznata javnosti. U međunarodnim arbitražama pravo, sud ne poznaje pravo, tribunal ne poznaje pravo, pravo je činjenica koja se dokazuje. Dakle, za tumačenje naših zakona, propisa svega skupa, potrebno će biti ekspertni nalazi koji će sudu obrazložiti te argumente. Provodit će se vještačenja. Kad se govori, gospodin Todorić govori o 7 milijardi, tih 7 milijardi će morati potvrditi sa vještačkim nalazom. A vrijednost Agrokora će sigurno biti procjenjivana sa stajališta dobiti, ali i sa stajališta gubitaka koje ima u tom trenutku. Prema tome govoriti o tome koliko je apsolutno preuranjeno. Neću reći ni da je pretjerano nešto, nego je apsolutno preuranjeno. Ono što, ako pogledate rezultate o kojima, naravno, se vrlo malo govori, ali još manje analizira, rezultati međunarodnih arbitražnih postupaka koje je vodilo državno odvjetništvo zajedno sa stranim odvjetnicima, mi imamo, usuđujem se reći, rezultate koji su u svjetskom vrhu. I zahtjevi koji su bili u svim dosadašnjim arbitražama koji su dovršeni iznosili su milijardu, skoro milijardu i pol eura. A isplaćeno je negdje oko 3 milijuna dolara. Znate, jedno je pitanje zahtjeva, a jedno je pitanje rezultata koji idu nakon svih postupaka. Međutim, ono što sam govorila o tome, ono što sam govorila reći, zapravo svi tužitelji u javnosti, iz javnosti izrezači iz medija izjave, komentare i to prilažu kao dokaz svojim tvrdnjama da su oštećeni i da prema njima nije bilo pravednog i poštenog tretmana. Zato ono što ja molim i očekujem da i od svih javnih osoba, a molim i vas medije, da
pišete na jedan odgovoran način, jer ja sam svjesna da je počela predizborna kampanja i mi u medijskom prostoru i javnom prostoru volimo se koristiti i služiti žestokim riječima, ali u međunarodnom pravu svi očekuju i u međunarodnim odnosima da onaj ko govori zna što govori i da to nije samo trenutna euforija i predizborna kampanja, nego da istoji, nosi odgovornost za izgovorene riječi. Ako se možemo kratko vratiti na ovaj zahtjev za zaštitu zakonitosti, može li on zapravo dovesti do nekakvog obrata ili se radi nečemu što tek možemo služiti kao buduća sudska praksa? Dakle, može li tu se dovoditi nešto što će utjecati bilo kako na tu odluku Visokog kaznenog suda ili u sudsku praksu? Mogu li se samo nadovezati na ono pitanje, vas lijepo molim, da postoji praksa, sami ste rekli, Vrhovnog suda, pa vas zato lijepo molim da kažete na koju odluku Vrhovnog suda se planirate pozvati u zahtjevu za zaštitu zakona. Pričekajmo da se stvari analiziraju pa da se donese odluka. Naravno da su se kolege pozivali na praksu Vrhovnog suda i drugih sudova i o tom će se... Ako možete objasniti početak vaše izjave, da ste rekli da postoji više vrsta odgovornosti, ne samo kaznena, na što točno mislite i koliko je to problem ako se utvrdi odgovornost Saše Ljubičić koja je potpisala ugovor, ona je u EPO, nije više. Gledajte, mi u društvu zaboravljamo da postoji nekoliko vrsta odgovornosti. Postoji kaznena odgovornost, ona je najuža, pa prekršena, pa građanska odgovornost, pa stegovna odgovornost, pa onda imamo moralnu i političku odgovornost. Ali mi smo u Hrvatskoj krenuli piramidu i zapravo na vrhu piramide, koji je najuži, je kaznena, pitanje kaznene odgovornosti. A mi očekujemo da društvo očekuje da se sve riješi kroz kaznenu odgovornost, čak što više neki put se postavlja pa sve je jasno, svi znaju. Nije to što je znači, mislim da što je počelo nekako na kraju odgovarati doista u kom god vidu ili će biti ništa od svega, poznajući do sad nismo baš viđali slučajeve da ikad nitko u DORH-u odgovarava. Možete li garantirati da će neko snositi odgovornost? Ja neću ništa garantirati, ja samo ću garantirati da će se provesti poštena i sveobuhvatna analiza cijeloga postupanja na kojoj će se temeljiti sve daljnje i moguće odluke. Može li još jedno pitanje prije nego odete? Rekli ste da nam nećete reći ime zamjenika koji zapravo provodi cijelu ovu analizu, jer bi on mogao po vašim riječima biti izložen pritiscima. Čijima, čega se točno bojite, treba li se ta osoba pojaviti bilo čemu? Ja ne mislim da se ta osoba treba bojati bilo koga i bilo čega. Ali ako kažem ime te osobe, iako ono nije u krugovima, da tako kažem, nepoznato, tada će se svi baviti tom osobom, njezinim profesionalnim, privatnim životom i onom što će definitivno utjecati na njezin rad. Ja vas molim, budite strpljivi, ta osoba će izići pred vas, značete ko je, neka radi neometano i neopterećeno, pošto jednu savjest neodgovorno ono. Što očekujete od Vrhovnog suda da stane na vašu stranu, vezano za vještačenje? Od Vrhovnog suda očekujem da donese odluku u skladu sa zakonom i svojom dosadašnjom praksom. Što ne znači Vrhovni sud, prakse se mijenjaju, ali iskočimo iz trenutnog spisa. Neki stavovi su potrebni jer Vrhovni sud je najviši sud u državi i on je taj koji treba ujednačavati i jamčiti jedinstvenu primjenu zakona. Prema tome, bez stava Vrhovnog suda za sudsku praksu, za sve buduće predmete je izuzetno važno da ga imamo. Visoki kazneni sud, znamo da je on nadležan samo isključivo za kao drugostupanjski sud za odluke županijskih sudova i USKOK-a. Dakle, mi imamo cijeli niz dijela koji su u nadležnosti općinskih sudova i pitanje prakse koja tu, samim tim će se otkloniti neujednačenost u praksi znači i osim pojačati pravna sigurnost naših građana, a i nama u državnom odvjetništvu će biti lakše da znamo kakvi su stavovi i čega se trebamo kod tih stvari pridržati. Vrhovni sud može vratiti vještačenje u spis, molim vas. Može, teoretski može.